sve skupa vas najsrdačnije pozdravljam. Za one koji me ne znaju, ja sam dr. Krunoslav Capak i još jako dugo godina sam član ovoga društva i još jednoga rezultata na ekologiju, jer sam kasnije nakon specijalizacije iz epidemiologije završio specijalizaciju, odnosno užu specijalizaciju iz zdravstvene ekologije, što rijetke biljke u Hrvatskoj završe, nažalost. Moram reći da mi je izuzetno drago da je upravni odbor, odnosno članstvo, zatražilo da se na epidemiološkoj sekciji organizira jedna ovakva tema o ekološkim incidentima. Predavanja će biti sljedeće, ali odmah na početku da kažem, dakle, prvo ću uvodno ja reći samo par poruka, nakon toga iz Ministarstva zaštite okoliša i prirode gospodin Hrvoje Buljan, iz Uprave za unapređenje zdravlja Ministarstva zdravlja, sektor županijske sanitarne inspekcije, odjel za etičku hrvatstvu, kolega Marko Kozina, iz Uprave za unapređenje zdravlja Ministarstva zdravlja, odjel za kemikalije i biocidne pripravke Ivana Vrkovac-Filipović, iz Državne uprave za zaštitu i spašavanje gospodin Josip Stajko, iz Hrvatskog zavoda za toksikologiju i antidoping Zdravko Lobrić i iz Hrvatske agencije za okoliš i prirodu, to je novi naziv Agencije za zaštitu okoliša, bivše svega nekoliko dana, mjera za okoliš. Nakon tih uvodnih izlaganja, kao što sam rekao, će biti diskusije. Evo, ja bih uvodno samo nekoliko poruka o tome i jednu malu, kratku, deskriptivnu analizu ekoloških incidenata u kojima su sudjelovali epidemiolozi u zadnjih. Dakle, definicija nema niti u zakonskim propisima koji se bave ekološkim incidentima, niti u onoj literaturi u kojoj bi to čovjek mogao očekivati. Dakle, ekološki incident nije kod nas precizno definiran, pa sam evo ja pokušao sklopiti nekakvu definiciju. To bi bio akutni, neobičajeni, iznenadni događaj u kojem je nastalo ili moguće onečišćenje okoliša i sa nastupom, naravno, koje onda može dovesti do ili je dovelo do izloženosti ljudi štetnim faktorima okoliša sa potencijalnim zdravstvenim posljedicama. Dobar dan svima, ja vas pozdravljam u ime Ministarstva zaštite okoliša i prirode. Kako je kolega rekao, moje ime je Hrvoje Buljan, vodim u Ministarstvu zaštite okoliša, službu za okolišnu dozvolu i rizična postrojenja i uz ispriku da sam jedan dio prezentacije zato je preskočio jer se tiče okolišne dozvole, odnosno direktive Vijeća Europe o industrijskim emisijama, koja zapravo ima veze, itekako ima velike veze i skupa sa, naravno, sa problematikom iznenadnih događaja, odnosno velikih nesreća, ali neću vas sa tim mučiti, odnosno to je za ovu današnju prezentaciju možda dobro. Ono što bi na početku rekao, kao djelatnik Ministarstva zaštite okoliša i prirode imam u sreću i nesreću da se ovom problematikom bavim već 16 godina, početci su bili još neki 1999. godine, kada je u Republici Hrvatskoj bio zakonska legislativa postavljena na temelju takozvanog plana intervencije u zaštiti okoliša i kada su zapravo bili nekakvi početci, ja bih rekao, sustavne mjere za sprječavanje velikih nesreća koje uključi opasne tvari, što je zapravo vrlo mali, odnosno jedan dio cjelokupnog sustava sigurnosti. Poštovane dame i gospodo, kolegice i kolege, srdačno vas pozdravljam. Drago mi je da smo danas ime nazočni ovdje na skupu s vama. Znači, dolazim iz Ministarstva zdravlja, Uprave za unapređenje zdravlja, iz županijske sanitarne inspekcije i voditelj sam područne jedinice odjel za istočnu Hrvatsku. Temeljni zakon koji regulira pitanje područja nadzora, izbora i imenovanja, ovlasti za donošenje pojedinih mjera i ovlasti za donošenje pojedinih mjera i kaznene odredbe je Zakon o sanitarnoj. Vi znate da u dobrom dijelu što se tiče pojedinih ovlasti sanitarnih inspektora u područja nadzora, sanitarna inspekcija surađuje s vama. Znači, tu su u prvom redu alimentarne intoksikacije, pitanje zdravstvene ispravnosti vode za piće, sudjelujemo kod vas kao članovi povjerenstva, znači za provedbu zdravstvenog odgoja.
na području sprečavanja suzbijanja zaraznih bolesti, u provedbe obvezatnih preventivnih PDD mjera i sl. Dobar dan svima. Ja sam Ivana Brkovac-Filipović iz odjela za kemikalije i biocidne proizvode. Ja ću sada evo samo par informacija o Zakonu o kemikalijama i našoj nadležnosti u ovom dijelu. Znači, Zakon o kemikalijama propisuje uvjete koje moraju ispunjavati pravne i fizičke osobe koje se obavljaju određenu djelatnost sa opasnim kemikalijama. Znači, zakon je donesen s ciljem sprječavanja i smanjivanja opasnosti za zdravlje ljudi i okoliš. Znači, sve tvrtke koje rade sa opasnim kemikalijama, znači, moraju se prije početka svoje djelatnosti, prije početka rada registrirati. Ono što mi kod njih provjeravamo prilikom takvih općih uvjete, znači za početak rada, a kasnije se nadziru tvrtke. Pregledavamo prostorije gdje se opasne kemikalije skladište, opremu kakva je osigurana, znači da li su pripremljene upute za siguran rad sa opasnim kemikalijama, da li su osigurane oznake opasnosti za kemikalije koje se skladište, da li su pripremljene mjere zaštite pri radu i upute o pružanju prve pomoći u slučaju nekog većeg štetnog izlaganja kemikalijama, te postupke, znači da li su pripremljene upute o postupcima dekontaminacije i eventualno u slučajevima trovanja. Hvala lijepo. Sad molim gospodina Josipa Sajka iz Državne uprave za zaštitu i spašavanje. Dobar dan, pozdravljam sve. Ovo bi glas otišao, htio sam zastao normalno, a predupio sam se skupiti. Oprostite zbog toga što ću biti možda malo manje razumljiv, ali neko pitanje sadržaja, samo pitanje mjesta. Znači ovako, Državna uprava za zaštitu i spašavanje se još uvijek zove kao na ovaj naziv, na ovaj način. Kao središnje tijelo državne uprave nadležno za upravno područje po novom zakonu civilne zaštite. Znači više se upravno područje nazove upravno područje zaštite i spašavanja za civilne zaštite. Što se promijeni zakon o djelokrugu rada ministarstva i drugih središnjih tijela državne uprave, kada ćemo se vjerojatno formalno nazvati Državna uprava za civilnu zaštitu. Znači, praktički 10 godina smo eksploatirali pod nazivom pojma nešto što je funkcija sustava koji se zove sustav civilne zaštite, tako da smo imali tu jedan komplet pojmovnog karaktera, pojmovne prirode, koji je donošenjem ovog zakona sad, nadam se, isto. Hvala puno. Željka Lovrića iz Hrvatskog zavoda za toksikologiju i antidoping. Hvala lijepo. Pozdravljam sve skupa i ja mislim da će ovo izlaganje biti nešto malo različito od ovih dosad. Ja ću neću probati držati zakonodavstva, s obzirom da je kolegica Filipović već to jako dobro elaborirala. Ja ću se više baviti iskustvima stečenim u nesrećama, ali jedna riječ, smrtno je stradalo, ovo je možda jedna od najvećih katastrofa po pitanju trenutnog stradavanja, dakle akutnog stradavanja. Stradalo je, sad to su različite procjene, znate, ovisi ko daje procjene. Negdje između 2800 i 8000 ljudi trenutno stradali. Naravno i druge nesreće, recimo Minamata, sjetimo se Živa, u Minamata zaljevu gdje su ispuštane ogromne količine žive. Još dan danas taj slučaj nije riješen, nije završen, dakle moramo se naravno sjetiti i Kaštelanskog zaljeva ovdje gdje je situacija sasvim drugačija nego što je bila u Minamati i sada je taj zaljev relativno u redu. Pa onda najčešće nesreće koje nam se događaju s naftnim derivatima. Dobro, ovo su stvarno katastrofe. Exxon Valdez u jednom od najbogatijih ribolovnih područja na našoj zemlji. Ili sjetimo se Prestiža koji nije trebao završiti ovako, jer je
još plutao 5 dana i mogao se pretočiti sadržaj njegov, međutim i Španjolska, i Francuska, i Portugal samo su ga odbijali, vraćali daleko na otvoreno more gdje je na kraju završio ovako kao što je i završio. I normalno da su onda posljedice. Hrvatska agencija za okoliš i prirodu, Mira Zović. Dobar dan svima, moje ime je Zović, kako najavio, dolazim iz Hrvatske agencije za okoliš i prirodu koja je nedavno nastala iz dvije institucije, s jedne strane Agencije za zaštitu okoliša koja je odgovorna za uspostavu informacijskog sustava zaštite okoliša, te za izradu izvješća o stanju okoliša kao dvije ključne misije agencije. Sama činjenica da informacijski sustav zaštite okoliša koji trenutno ima 40-ak baza je tu u Hrvatskoj, govori u stvari o silnom naporu djelatnika agencije da naravno u suradnji sa ostalim institucijama Republike Hrvatske, u koordinaciji naravno i sa Ministarstvom zaštite okoliša i prirode, prikuplja podatke. Za razliku od nekih baza, naše baze su apsolutno javno dostupne. Ja sam ovo izlaganje u stvari smislila kao uvodno nešto o sustavu uzbunjivanja, znači ranog uzbunjivanja, što je bila tema jedna od nacionalnih hrvatskih nacionalnih platformi koja je u vašoj organizaciji Državnog ureda za zaštitu i spašavanje za smanjenje rizika od katastrofa bila tema. Ali obzirom na sve ovo što sam danas čula, ja bih ipak počela sa ovim drugim dijelom, a to je, evo, u stvari nastavila o sprječavanju velikih nesreća. Do sad smo znači čuli izlaganja kolega, pa evo mali... Da se zahvaljujem svim predavačima, a vama sam ispričavam što sam malo produžili, evo svaki odmah minutu prije, uključujući i mene, kada smo se približili do roku završetka, ali dobro vijest je evo da smo predsjednika društva dobili još koju minutu. Molim sve predavače da dođu ovdje napred, a vas molim sad da se uključite u skupinu, da postavljate pitanje ili diskutirate na ovu temu i da radite pitanje. Izvolite.